Projekt Ne sjedi 5 prvi je projekt financiran sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda Gimnastičkog društva Osijek Žito, koji provodi zajedno sa svojim partnerima gradom Osijekom i Hrvatskim liječničkim zborom. Sam projekt odobren je na 100% financiranje i u okviru poziva Promocija zdravlja i prevencija bolesti faza 2 i to u ukupnom iznosu od 322.014 kuna. Ono što nam je bio cilj kroz ovaj projekt je opće građanstvo grada Osijeka, ali i cijele Hrvatske upozoriti na posljedice dugotrajnog sjedenja te što je ono što se može napraviti u okviru svakodnevnog života. Ono što sada upravo radimo je da vide koje smo snimili kroz ovaj projekt prezentiramo i članovima Gimnastičkog društva Osijek Žito, obzirom da imamo mnogi od njih koji ovdje na programima za odrasle vježbaju u našoj dvorani. Naša je želja dodatno promovirati ovaj projekt, istaknuti financiranje projekta kroz Europski socijalni fond i dati mu na značenju u smislu da što veći broj građana pristupi mrežnim stranicama i kanalima društvenih mreža našeg projekta, informira se o svemu onome što smo producirali kroz ovaj projekt, te da dodatno sve te sadržaje čini dijelom svoga svakodnevnog života. Evo, ovom prilikom sam došao na trening i vidio sam da ste vi došli, pa sam se baš pitao o čemu se radi. Primili smo putem e-pošte jučer vaš e-mail, te smo vidjeli da se radi o projektu Ne sjedi 5. Malo sam pregledao kod kuće na kompjuteru o čem se radi i baš sam rekao da je zanimljiva stvar i sigurno da je korisna. Evo, danas sam došao na trening i ugodno ste nas sve iznenadili. Odradili smo par vježbi na treningu. Prvi set vježbi je bio, čini mi se, sa stolice u sjedećem položaju. Malo smo radili vježbe za noge, ruke, sa bocom i tako, neku pauzu, malo smo imali tako. Druga vježba je bila na nogama, stajali smo i također je bilo zanimljivo i ugodno. I svi smo ugodno iznenađeni, super i podržavamo vas i ne sjedi 5. U sklopu projekta Ne sjedi 5 iskoristili smo priliku da na našim prostorima, našim dvoranama pokažemo našim članovima zapravo neke od vježbica koje se mogu koristiti ovako u slobodno vrijeme na poslu, s obzirom da većina naših članova na poslu sjedi 6, 7 pa i 8 sati dnevno. Iskoristili smo ovo kako bi se malo više aktivirali, pazimo na njihovo zdravlje, njihovu aktivnost, što ovdje, što na treninzima općenito kod nas. Tako da želimo ovim putem potaknuti zdrave navike vježbanja za sve ovako članove za nas i za sugrađane Republike Hrvatske.